Deputy Davor Ivo Stier, 2 minutes, take the floor, please. Predsjedniče, 37 milijuna djece koja živi u područjima pogođenim konfliktom ne pohađa školu. U prosjeku, ako uzmemo u prosjeku da konflikti traju 10 godina, a djeca i njihove obitelji provedu u izbjeglištvu 17 godina, onda bi mogli reći da su to čitave izgubljene generacije. A često kažemo da je obrazovanje putovnica za bolju budućnost. Stoga kakva je budućnost pred tom djecom i kakva je budućnost njihovih zemalja? Djeca ne mogu čekati završetak ratova i kriza, a ako im mi ne damo knjigu u ruke odmah, netko drugi će im dati oružje. Osim što je obrazovanje osnovno pravo svakog djeteta bez obzira na okolnosti, obrazovanje je također i najefikasnije sredstvo za promicanje mira, prosperiteta i stabilnosti, te time predstavlja jednu od najvažnijih investicija. Zato je za Klub zastupnika Europske pučke stranke obrazovanje djece u izvanrednim situacijama i dugotrajnim krizama bio prioritet u portfelju humanitarne pomoći. U ime kluba pozdravljam napore povjerenika Stylianidesa koji se kontinuirano zalagao za povećanje sredstava namijenjena tom području. Od inicijative EU Djeca mira koristi će do kraja godine imati čak 1,5 milijuna djece, a kao rezultat obrazovnih projekata u 26 zemalja. Dakle, pozdravljam ovu rezoluciju, pozdravljam i liderstvo koje je pokazala predsjednica Odbora za razvoj Linda McAvan i naravno pozdravljam odluku o dodatnom budžetu od 26 milijuna eura za obrazovanje djece u krizama. Hvala vam puno. Hvala. On behalf of S&D Group, Deputy Enrique Guerrero Salom, 1 minute, take the floor, please. Sí, muchas gracias, señor presidente, señor comisario. Tenemos buenas noticias, tenemos 26 millones más en el nuevo